Dobar dan svima, srdečno vas pozdravljamo iz sjedišta Poljske kulturne udruge Mikołaj Kopernik. Danas u predblagdansko vrijeme, Božić već miriši okolo, pripremim par jela, u stvari jedno jelo u par varijanti, koje je uvijek zastupljeno na svakom badnjem stolu u svakoj poljskoj obitelji. Pripremimo pierogi, to je vrsta punjene tjestenine, popularna u Poljskoj, Slovačkoj i Ukrajini. Radi se na način da od glatkog brašna, jednog jaja, malo ulja i soli, da tijesto ispadne kao kod naših baka. Cijela tajna je u toploj vodi. I zamjesimo tijesto, mora biti elastično. Tako da bolje manje vode dati i po potrebi još doliti, nego previše da nam poslije ispadne jako puno tijesta. Poljska tradicija i Božić je obiteljski. Cijela familija, cijela obitelj uvijek se nalazi za badnju večer u kući, najčešće kod roditelja. Večera počinje sa prvom zvijezdom na nebu. Znači, čeka se prvu zvijezdu i tada počinje večera. Tradicionalno ima 12 jela. Sva jela su posna. Kad je tijesto gotovo, znači elastično, nema grudica, lijepo izmiješano i izrađeno, formiramo kuglu. I zamotamo u krpu, ostavimo da se odmori i opusti. Možemo isto u neku zdjelu i pokrit folijom. Za vrijeme kad tijesto se odmara, napravimo punjenje za prvu vrstu pieroga. Znači, kuhani krumpir koji smo zdrobili kao za pire ili protisnuli kroz neku prešu. Znači, za to koristimo žuti krumpir, bijeli krumpir za kuhanje, ne neki kuhar. Dodamo dinstani luk, znači sitno nasjeckani luk sa dinstom na maslacu. Može se zdinstat na ulju, ali tada puno teže bude puniti pierogi jer bude punjenje premekano i teško se budu lijepili. Dodamo papra, mag i začin. U Poljskoj se koristi ne samo za juhu, nego i za druga jela. Malko soli i svježi sir. Bolje da je neki koji je malo čvršći, da nije baš ovaj mekani od kumice, zagrebački sir sa vrhnjem, sirni namaz, nego tak malo više otisnuti ili jednostavno doma sir koji smo kupili mekani stavimo na cjediljku da malo se odcijedi, višak tekućine odcuri. Prvo pomiješamo luk sa krumpirom. Ako radimo doma, možemo odmah pripremiti punjenje kad je luk još topao. I dodamo sir. Ja osobno volim, pogotovo za badnjak, kad je jako puno jela, i ribljih, i mesnih, i zelja, i kaša, i gljiva, raznih okusa, da bude fila punjenje malo jače začinjeno, da se baš
osjeti. Sa paprom pazimo kod probanja, jer kad je fila hladna, papar se ne osjeti, a kad skuhamo, ponekad tek tada dođe do izražaja, pa može biti da jedno punjenje za najpopularnije pierogi je gotovo. Sada napravimo drugo. Kiselo zelje prethodno smo skuhali, dodali smo jedan lovorov list. Kad je praktički mekano, ubacimo ga na tavu i malo još zdinstamo na maslacu. Dodamo opet dinstanog luka i poljskih ili bolje rečeno šumskih gljiva iz Poljske, sušenih, koje prethodno smo skuhali i sitno nasjeckali. I opet kao prethodno začinimo sa magi, solju. Tu pazimo tu manje soli jer kiselo zelje je slavno samo po sebi. I opet papra. Poljska kuhnja često ima takve slatkaste dodatke meda, šećera ili slatke salate. To je još od srednjeg vijeka gdje Poljaci jako puno ratovali sa istokom, sa Tatarima, Mongolima, Turcima, Osmanskim carstvom i tada plemići koji u ratu su pobjeđivali, donosili doma jako puno začina i da se pokažu pred susjedima koliko su bili uspješni u ratu u osvajanju, stavljali su šta više začina papra i da može se to jest, neutralizirali to šećerom. To ostalo možda ne do tih granica još, ali osjeti se dosta poljskih jela. Najviše problema mladim domaćicama ili nekome ko proba pierogi raditi je ljepljenje samih raviola i to da budu lijepo zalijepljene. Jako teško je staviti punjenje unutra da ne ostane u rubiću koji lijepimo i da poslije za vrijeme kuhanja ne otvori se i ne ispadne. Inače, doma ko ima iskustva, punjenje stavlja žličicom odmah unutra, ali to je dosta komplicirano. Tako da za početak pokažem takvu malu tajnu. Znači, napravimo od punjenja kuglice. Takve veličine, ne prevelikog oraha. I to nam olakša poslije cijeli proces, pogotovo kad još nemamo iskustva. Sa zeljem je malo kompliciranje, ali isto formiramo takve kuglice, ali više ne da ih rolamo, nego kao stišćemo u ruci. Tako da, bitno je da kad pripremamo zelje, gljive, da dovoljno dugo dinstamo, da višak te tekućine ispari, da nastane kompaktno. To su jela siromašnog kraja, znači Galicija bivša, najviše tu su bila jako loša tla, jako malo hrane se moglo uzgojiti, tako da to su jela koja zasite, tako da imaju tijesto, brašno, to što se dalo uzgojiti, i dosta masnoće koja opet u hladnom periodu nas grije oko duše, tako da nije to samo sjećanje čisto na bakinu kuhnju, maminu kuću i to, nego i ovo čisto zadovoljstvo od finih kalorija. Pripremili smo punjenje, tijesto opustilo se, vidite, mekano. Znači,
odrežemo komad, ne prevelik, ostatak prekrijemo. I razvaljamo. Kod valjanja pazimo da ne pretjeramo sa količinom brašna, samo toliko da se ne lijepi, a opet da višak ne ostane na tijestu, jer bude nam poslije teško raditi pirogi. Tijesto razvaljamo tako oko milimetar i pol debljine, recimo. Sve to opet ovisi ko šta voli, ali ne može biti kod piroga tijesto pretanko, kao recimo za talijanske raviole. Kad smo razvaljali cijelom površinom istu debljinu, režemo, ja koristim polske čaše takve, u njima se pije čaj i kava, ne bi vjerovali to, kava puna čaša od 2,5 deci, i režemo krugiće. Prije toga, znači, tijesto sam tak da se opusti i vrati, da kad izrežemo, ako ga izrežemo da ostane rastegnuto jako, pa nećemo imati krugiće, nego se stisne, budu ovali. Za početak, kad probamo raditi, ne režemo previše, nego par komada, da rubić tu zalijepljen se ne posuši za vrijeme kad tek počnemo raditi. Stavimo tu između 2 prsta, uzmemo kuglicu punjenja i prstom kojim ne budemo lijepili, ovim srednjim, uguramo. Znači napravimo tako. I čistim 2 prstima lijepimo tijesto, rubić, rezan rubić do rubića rezanog. Znači bitno je da je dobro zalijepljeno i da bušica je lijepo vidljiva. Pirogi nisu vrsta anoreksična, tako da moraju biti fino popunjene. Znači, to ako izađe negdje fila prema tijestu, gurnemo nju unutra. Isti princip, samo malo zahtjevni, je lijepiti pirogi sa zeljem, jer tu punjenje se ne drži tako dobro i zna izlaziti. Znači moramo to utisnuti jako lijepo unutra. Zalijepiti. Isto sa zeljem, sa glivama gdje punjenje je malo više vode sadrži nego ove, recimo sa kuhanim krumpirom i svježim sirom. Možemo mrvicu, zericu deblje tijesto razvaljati. Ne moramo se bojati da ne pogodimo točnu količinu tijesta koji radimo za pirogi i količinu punjenja, jer djeca, moja sjećanja iz djetinjstva, jako se dobra na ove pirogi, tak napravljene od ostatka tijesta, recimo sa jabukom, sa pekmezom ili za malo više maštoviti, da se ubaci neki čokoladni bombon unutra. To, a ne tak davno kod rodbine tete od moje supruge, bili smo za Božić i kaže da ostalo im piroga od badnjaka i dala nam probati pirogi sa suhim šljivama. I za mene i suprugu to bilo otkriće, stvarno su fine, možemo iskoristiti sada, punjenje mi završilo, suhih šljiva, marelica ili nečega uvijek imamo doma negdje u ormaru, ne moramo ništa punjenje raditi i od njih napravimo
pierogi. Pierogi kuhamo uvijek u vrućoj i posoljenoj vodi sa malo ulja. Kad ih ubacimo, miješamo drvenom kuhačom, nikad nečim metalnim oštrim jer ih porežemo. Kad isplivaju gore, kuhamo doslovce još koju minutu. I vadimo, odsjedimo. Za badnjak poslužujemo sa maslacem, a u dane kad nije post možemo poslužiti sa takvim sitnim čvarkama od slanine, sa dinstanim lukom, ako ne pojedemo isto friške i ohlade se, možemo poslije ih zgrijat na tavi, malo zapržiti. Muška porcija, ova prava kršćanska, je 12 pieroga, kao 12 apostola, tada imaju negativne kalorije, ne debljaju. I za kraj htio bih zaželiti zdrovih i wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego roku 2022. Cała Polonia, cijela poljska manjina u Hrvatskoj želi dobar tek.